ispod stabla, pokraj vode. Stanuju vile suđenice. One haju, one baju, što postaje i što ostaje. Kome milo, kome krivo, kako kome, od nas suđeno je. A vama je večera suđeno da poslušate ovu bajku. A bajka kaže: jednom davno, u ona stara vremena živjela vam neka žena. I ta žena nekim slučajem ostala trudna. Kako zatrudnila, tako i rodila svoje maleno preslatko dijete. A kako ga rodila, tako one vile suđenice oko njezine glave svoj ples odplesale i njezinom djetetu sudbinu podijelile. I nije prošlo mnogo. Žena opet ostala trudna i rodila još jedno dijete. A one iste vile svoj ples zaplesale i sudbinu onom sinu podijelile. I tako prošlo vam neko vrijeme, jer u priči i u bajci vrijeme ovako prođe. Pa tako naši momci postali stvarno visoki momci poput ovog zelen bora. A roditelji, baš kao što to i u životu biva, postali sve stariji, pa sve dok na kraju nisu sretni i umrli. A kako umrli, na drugi svijet pošli, sa sobom ništa nisu niti ponijeli. Ostaviše onoj braći, svojim sinovima, prekrasnu zemlju. Njih ste trebali vidjeti. Onaj stariji brat. Taj bi vam se svakog jutra ranom zorom budio. Aj, budi se. Odjevao bi svoje radno odijelo. Uzeo bi lopatu u ruke i motiku i stao kopati. Kopaj. Pljevio bi on pšenicu, zalijevao bi on cvijeće, stoku hranio. Nema šta taj čovjek vrijedni ne bi napravio. A onda uvečer, umoran bi se kući vratio, ruke svoje bi oprao, sjeo za stol, uzeo komad kruha i Bogu dragom zahvalio. Zahvali Bogu. Hvalim Bogu, hvalim. Kako zahvalio, tako fino i zaspo. I svakog dana točno bilo tako. A onaj drugi, njega ste tek trebali vidjeti. Taj drugi, ljudi moji, taj vam nikad u životu motiku u ruke nije primio. Tu ostani. Taj bi se tek oko podneva probudio, ruke svoje raširio, zjevnuo, zaplesao, a onda od sreće zapjevao. La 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 la, tra la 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 la, la la la. I tako vam bilo svakoga dana. Vidio to stariji brat, pa mu se bome tako nešto i nije dopalo. Pozvao on mlađeg na red i ovako mu rekao: slušaj ti sad mene, jest da je nas rodila ista majka, jest da smo nas dvoje slični, ali razlikujemo se baš kao što se kopriva razlikuje od pšenice. Stoga ćemo nas dvojica ovako. Vidiš ovu zemlju ispred sebe? Jel vidiš? Gledam. Podijelit ćemo je popola, pa ti onda pjevaj na svojoj, a ja ću na svojoj kopati. Jesi li me razumio? Jesi li me razumio? Si me razumio? A naravno da ga je razumio. Kimnuo glavom, šta će se on budit, da njemu je život samo pjesma. I od sreće opet zapjeva. La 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 la. Stvarno je pjevati volio, ali kako noć došla, tako eto ti zora zorom se probudila i zora zorom svanula i braća podijeliše zemlju točno napola, točno kako se spada. Stariji, kao i svakoga dana, uzeo motiku i stao kopati, cvijeće zalijevati,
sve kao i prije. A mlađi jedva dočekao. Svoju zemlju prodao, novce u džepove spremio i u bijeli svijet pošao s pjesmom na ustima. Tra la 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 la. Bijeli svijet. Tra la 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 la. I eto ljudi, tako vam je nekima. Nekima sunce cvate i sja, neki pjevaju, a neki se znoje i kopaju. Kopaju. Iz dana u dan, iz dana u dan. Ali ono što je drugčije bilo otkako je njegov brat otišao u bijeli svijet, njemu dosadio njegov posao. Naime, ona trava više kao da i nije bila baš zelena. Ono cvijeće kao da baš više i nije mirisalo. Ona stoka nije davala više sireve. Pa sjeo tako brat i stao razmišljati. Bože dragi, eto kako se mučim. Kako se mučim? A nemam skoro ništa na ovom svijetu. A nemam ništa. Skoro. Skoro. A onda se sjetio svojeg brata, pa pomislio, čekaj malo, ako se ja ovako mučim, a nemam skoro ništa, kako tek ona moja budala, pa taj ne zna niti lopatu držat, a kamoli motiku. Znam šta ću napraviti. Još iste noći stariji brat odlučio, poći ću u bijeli svijet. Ajde, poći ću u bijeli svijet, pronaći ću svojeg brata. Pronaći ću svog brata. I pomoći ću mu. I pomoći ću mu. Tako i bilo. Dok bi pjetao 3 puta zakukurikao, djeco, sad je vaš red. Kukuriku! Kukuriku! Tad je ovaj skočio na svoje noge lagane, obukao svoje cipele, uzeo kožnu torbu, unutra stavio slaninu i komad kruha i u bijeli svijet pošao. Išao. Gdje god je išao, samo se čudio. Čudi se. Čudim se. Jako se čudim. Naime, taj nikada ništa osim zemlje nije vidio, samo je u nju piljio, pa se sve čudio kakvih neobičnih žena, kakvih neobičnih ljudi. I tko zna kako bi se on tako dugo čudio da slučajno nije došao usred bijelog svijeta do prekrasnog, divnog sela. Ljudi moji, to ste trebali vidjeti. Selo, ma kao iz kakve bajke. Kućice, crveni krovovi, cvijeće. Ljudi, svi baš kao vi ovako nasmiješeni. Ma divota ti je za vidjet. A posred sela veliko imanje. Trava ovako visoka, mekana, poput kakvog tepiha. Stoka od sreće poskakuje. A radnici na tom imanju smiju se i pjevaju. Pjevajte. Gledo to naš brat. Gledo, pa sve mislio. Što je ovdje ovako lijepo? Što je lijepo, baš je lijepo. Tako on sebi mrmljao, pa primijetio nekog dobrog čovjeka koji je onuda prolazio, pa ga upitao. Hej, dobri čovječe, a što je kod vas tako lijepo? A što je lijepo tako kod vas? A dobri čovjek mu odvrati. A ne znam ti ja što je kod nas tako lijepo, valjda zato što sve samo dobri ljudi žive. A tako kažeš. A tako kaže. A reci mi čije ti je ono imanje, najljepše sultan ga se ne bi posramio. Kako ovaj to rekao, tako mu onaj dobri čovjek odvratio. Pa slušaj me, bila ti neka 2 brata, onaj stari ostao na svojoj zemlji, a onaj mlad
sve što je imao, sve je i prodao. Pa došao kod nas, a kod nas mu bilo tako lijepo da je odmah kupio imanje. No ništa ti taj ne radi, taj zaposlio svoje radnike. Pa pjeva on, pjevaju radnici po vas dan. Čuo to, brat. Isto kao što je mene na početku ona ista zmija ljutica za srce ugrizla, tako baš i njega. Ali ne od ljubomore, ne, već od nepravde. Pa stao on vikat. A Bože dragi, na ovom svijetu pravde nema pa nema. Nema pravde, nema. Eto ti mučim se, kopam po cijele dane, a šta imam ništa, a vidi onog mog brata, kakvo je to imanje, svi samo pjevaju, a nije se nijednom u životu oznojio. Tako ovaj kukao, vikao, lelekao, sve dok nije slučajno iza sebe začuo. Neki najljepši ženski glas, a taj mu odgovorio: a loša ti sreća. A loša ti sreća. Okrenuo se stariji brat i onda ju ugledao. Najljepše biće koje ikad ljudsko oko vidjelo pred njim je stajalo. Ugledao on nju pa je rekao: a, oprosti, a tko si ti? A prosti, a ko si ti? A ona mu odvrati: ja sam Sreća. Ja sam Sreća. Sreća tvojeg brata. Sreća tvojeg brata. O, bome si lijepa. O, baš si lijepa. A znaš li možda gdje je moja sreća? A znaš gdje je moja sreća? I dok se ovaj nije niti snašao, prekrasna sreća pokazana onaj šumarak, i dok biste vi svoje oči zaklopili, zaklopite svi. Zaklopite oči. Pa ih ponovno klopili. Pa, bratova sreća nestade. A ovaj kako poslušan momak bio, tako bratovu sreću poslušao i u šumarak pošao. U šumarak. Išao, sve dok šumarka nije došao. Ali ljudi moji, nije to nikakav šumarak bio, to ste trebali vidjeti. Neka djeca krešte tamo u koprivama i grmlju, trebalo bi ih utišat. Gleda ovaj pa se pita čija li su to djeca, odvedite ih nekud. A grmlje, sve trnjavo, pikasto, izgrebalo mu ruke, izgrebalo mu noge, a ovaj sve gleda i traži, ne bi li svoju sreću ugledao. Gledaj, traži. Pa sve mislio i mislio. Bože dragi, eto ti moje sreće, ko da je u zemlju propala. Ko da je u zemlju propala. Tako on rekao i taman odlučio da će poći iz tog ružnog šumarka. Kad li... Na nekom starom panju sjedi debela, grbava, krezuba, gadna starica. Ugledao nju naš stariji brat, pa se silno uplašio. Oprosti, a tko si ti? Oprosti, a ko si ti? A ova mu odvrati: a šta misliš ko sam ja? A šta misliš ko sam ja? Nisi valjda moja sreća? Nisi valjda moja sreća? Pa ako znaš šta onda pitaš? A oprosti, molim te, a ko mi te dao ovako ružnu, debelu i grbavu i krezubu? Volio bi ga nešto priupitat. A sreća mu odvrati: šta ko mi te dao? Šta ko mi te dao? Usud.
Usud. Usud? A bogati, ko ti je taj usud? Volio bi ga nešto pitat. Tako rekao stariji brat, a Sreća kao da je samo čekala, pa stala odmah svoju propovijed. Usudu ti ćeš poći i onda ćeš ga sve priupitati, ali ništa pitanjem, sve ćeš gledat što usud radi, pa tako i ti. A kad prođeš preko 3 planine, njegove dvore ćeš naći. Jesi me razumio? Ništa ga nemoj pitat, samo radi što i usud radi. Sad ti to sve ponovi. Radi što i usud radi. I za 3 planine. Ništa ga nemoj pitat. I dok biste vi, djeco i odrasli, opet zaklopili svoje oči i rekli pf 3 puta, pf, Sreća na vaše zatvorene oči nestala, a naš stariji brat u bijeli svijet pošao i gdje god je išao, samo je mrmljao. O Bože dragi, na ovom svijetu pravde nema pa nema. Eto ti onog mog brata, čime on onu ljepoticu zaslužio, a ja, ko pa mučim se radim, ko budala kakva. Pa jeste vidjeli moju Sreću, kakva li je samo debela, grbava i ružna, jao meni. Tako ovaj kukao, pa nije niti primijetio da je do prve planine došao, a kako do planine došao, ispod nje je bilo prekrasno selo i taman ovaj pomislio da će prileć i da će ga neko nahraniti. Kad li prema njemu dotrčao neki ružni čovječuljak i stao vikati. Tko si, što si, odakle si, jesi lopov, tati ili ubojica? Reci! Začudio se naš momak nad ovakvom neljubaznošću, pa svejedno, kako ga je mati fino naučila, pozdravio on ovog neljubaznog čovjeka, pa mu fino rekao da je samo putnik nahodnik koji u bijeli svijet pošao, ne bil usuda nešto pitao. I dok se ovaj još nije stigao ni snaći, ružni čovječuljak pljunuo 3 puta u ruku, zapečatio dogovor i posjeo ga u svojoj kući za stol. Te mu ovako rekao: usudu ćeš poći, ja ću ti konak podarit i još ću te večerom nahranit. A ti ćeš pitat, brate moj, što je meni ovako? A nisam vam ni ispričala kako je tom čovječuljku bilo. Jel vas zanima kako mu je bilo? Zanima. Dakle, taj čovjek vam je imao... je li vas isto zanima? Da. Taj čovječuljak vam je naime imao prekrasno imanje, kao da ste usred Slavonije. Jeste bili kad u Slavoniji? Jeste. Ako niste, odite. Stvarno nešto prekrasno, dio naše domovine, morate otići pa vidjeti. Dakle, da ti pamet stane, ambari, hangari, sva ta imena, kako se to sve zvalo, gdje se čuvala pšenica, konji, stoka, prasi, nema čega, nema. A žena mu, mršava poput mojeg malog prsta, sva se stanjila. Otac i mater skoro gladni, a za velikim stolom sjedi njegovih 5 sinova. Sve jedan deblji od drugog. Žderu meso, trpaju u sebe i još im nije dosta, već viču na majku i govore joj: majko, deder hrane. Hrane? Ništa ne rade, po cijeli dan, samo žderu. Vidio naš momak da se ovdje neće baš nahraniti, pa fino sjeo on za stol i tako jadan zaspao. Kako zaspao? Tako. Sjećate se onog pijetla? Kako je išao? Kako je kukurikao? U ovom selu je bio još glasniji. Kukuriku! Probudio našeg starijeg brata i evo on skočio na noge lagane, skoči na noge lagane. Kako skočio? Tako uzeo svoju kožnu torbu, provjerio unutra slanina i kruh i u bijeli svijet pošao. I kako išao, tako sve u svoju bradu mrmljao. Bože dragi, na ovom svijetu pravde nema pa nema. Pravde nema pa nema. Eto ti onaj čovjek, nema što nema. Lijepu ženu, oca i mater, živi, imanje da ti pamet stane, a opet je nesretan. Kad bolje razmislim, možda moja sreća i nije najgora na svijetu.
tako on razmišljao, pa nije niti primijetio da je došao do druge planine. A ispod druge planine, to ste trebali vidjeti, selo još ljepše od onog prvog. Ispred sela prekrasna livada zelena mekana, potočić žubori, trava se vijori za poželjet i sve divno i bajno, osim stoke koja ne bleji, ne mekeće, samo ovako glupo gleda. Vidio to naš brat, pa pomislio, ovdje nije sve baš na broju. Nije sve na broju. I taman kad je zbrisat htio, i taman kad je nestat htio, pa konak pronać ko zna kad i ko zna gdje. Taman mu u susret dojurio neki ružni čobanin, pa stao vikati. A, jesi lopov, tat ili ubojica? Hoćeš li moju stoku požderat? Začudio se stariji brat nad ovakvom neljubaznošću, no svejedno, kao što ga je mater njegova naučila, fino pozdravio onog čovjeka. Bog stari, Fino. dobar dan. Pa rekao da je putnik nahodnik i da otišao samo u bijeli svijet, ne bi li usuda nešto pitao. A ovaj čobanin, čim je čuo usud, odmah ugrabio našeg momka, odmah već pogađate, pljuno 3 puta u ruku, tu, i zapečatio dogovor. Odveo ga u svoju pastirsku kolibu. No nije to bila koliba, o ne, ljudi moji, pršuti vise, sirevi ovakvi. Sve miriši po ružmarinu, a domaćin uzeo najveći nož, pa sjeće, pa reže, pa trpa sebi u usta. A našem momku samo mrvice što bi mu pale sa stola, to bi mu dao. Vidio naš brat, neće se ovdje najesti, pa za stolom fino zaspao, ništa ne rekao. I dok biste vi svoje oči opet zaklopili, nabrojali od 3 do 1. 3, 2, 1. Hop, naš momak se probudio i svoju torbu kožnu uzeo i opet naput pošao. I dok biste vi opet nabrojali od 3 do 1, 3, 2, 1, eto ti njega do one posljednje planine ispod planine, neka divlja podivljala suluda rijeka. A ovaj bio žedan kao nitko nikada prije. I taman pomislio, eto ti, kakva li je samo moja sreća. Kakva li je samo moja sreća. Sve bi dao za gutljaj vode, a ovako ću crknut pokraj vode žive. Vode žive. Vode žive. A pošao samo usuda nešto pitat. A pošao samo usuda nešto pita. Na te njegove riječi, ispod one planine, ona podivljala i svirepa i surova rijeka, progovorila svojim najstrašnijim glasom. E sad ide onaj dio kad ja jako vičem, a vi začepite uši. Dobro, začepite uši. Biće jako strašno. Se bojiš? A, bojat ćeš se. I ta okrutna i svirepa rijeka i surova podigla svoje valove 10 kilometara u zrak, a onda povikala svojim najstrašnijim glasom. Usudu kažeš, ovako ćemo nas dvoje, ja ću svoje podivljale vode smirit, a ti ćeš se mene napit i još ćeš kroz mene proplivat, ali ćeš i usuda nešto pitat. Pitaj usuda, zašto sam ovakva? Zašto u meni nema niti ribe? Zašto oko mene rode ne lete? Zašto je oko mene sve mrtvo? Samo ova strašna planina. Tako rijeka rekla da je suze imala, pa skoro bi i zaplakala. A ovaj samo kimnuo glavom, skočio u rijeku, ova svoje podivljale vode smirila, skočio u rijeku. Napio se koliko god je mogao i dok biste vi pljesnuli 1, 2 put, 3 put, gle čuda! Stvorio se on sa druge strane one planine, a iza planina, ljudi moji,
Svi koji ne želite u ovo vjerovati ne morate, ali ja ću vam po istini govoriti sve što sam vidjela i što sam čula iza planine. Pred njim stvoriše se stepenice od najmekših oblaka. Zlatna vrata širom otvorena. Fanfare sviraju, trube trubite. Pa. Sad fanfare. Kao da njega dočekuju. A na kraju tih otvorenih zlatnih vrata dvori. Gleda naš momak. Pa se sve čudom čudi. Pa kako se čudio, u prvu odaju unišao. A prva odaja sva od zlata. Ajde uđi. Druga odaja sva od srebra. Treća odaja sva od rakulja koji blistaju. Četvrta sva od mirisa. Peta sva od dodira. Gleda ovaj, gleda pa se čudi. A u šestoj voda živa. Da vam je popiti. A u sedmoj veliki stol. Hrane i pića da bi skoro puknuo da je na zemlji, ali nije, nego je među oblacima. A za glavnim stolom sjedi on. Glavom i sjedom dugom bradom do poda. Usud i večera. Kako usud večerao, tako se naš momak svoj sreće dosjetio, pa se sjetio da ne smije ništa pitat, već da mora sve točno kao što usud radi, tako i on. Pa sjeo on fino uz njega. Sjeti. I stao večerat. I jeli oni tako sat, 2, 3, 4 i ko zna kada bi oni večeru svoju dovršili, da slučajno nisu ugledali vino, pa stadoše piti čašu za čašom, kriglu za kriglom, sve dok se nisu napili. A onda kako se napili, tako usud pokaza odaje. A odaje, prijatelji moji dragi, svi koji tamo niste bili, sada dobro svoje uši širom otvorite. Jer ovo sada što ćete vidjeti ne viđa se svakoga dana. Odaja, zidovi od crvenog mekanog baršuna. Tepih ovakav perzijski, ovako debeli. Umjesto kreveta zlatna lađa. A na njoj jastuci od najfinije mekane svile, plahte iz daleke Indije i Kine, prekrivači mirišu po šafranima i ljubavnim mirisima. Gledao naš brat, sigurno nije ovako stajao dok je to gledao, pa pomislio, ajme mene sretnika kada bi samo mogao svoju glavu na ove fine jastuke nasloniti. Tako pomislio, kako pomislio, tako izrekao, kako izrekao, tako eto ti već njegova glava na onim predivnim i zlatnim jastucima spava. Spavaj. I spavao naš brat snom pravednika, kao što nijedan čovjek dosad spavao nije na onakvim jastucima i tko zna kako bi dugo spavao. Da slučajno, sad idete vi, da slučajno negdje oko ponoći nije začuo neke neobične i strašne ženske glasove. O, usude! Sad vi. O, usude!
na zemlji 365 djece rođeno je. Kakva sudbina da im bude? A Usud stao na noge pa rekao: neka im bude ko što je nama danas bila, bogata. Neka im bude kao što je nama danas bila, bogata. Tako Usud reče, a one bile suđenice oko one djece svoj ples isplesale i sudbinu onoj djeci podijelile. Čuo to brat, pa pomislio da sve sanja. Pa kako pomislio, tako i odlučio da je sve to samo sanjao, pa opet zaspao. Tu ti je jasno. I tko zna kako bi on dugo spavao, da slučajno netko ga nije probudio, raširio on one svoje ruke, oči protrljao, a onda i zaklopio. Pa ih ponovno otklopio. A kad tamo nigdje one zlatne lađe, nigdje onih finih mirisa, nigdje onih zidova, nigdje ničeg. Ma dobro, ma nije baš nigdje ničeg. Drveni, pošten krevet, bijele plahte, sve čisto uredno. Usud fino jede, nema da nema, ali nije baš da ima previše. Svega ima točno taman kako treba. Ha, recite mi, je li ljudsko srce zadovoljno točno kad ima taman koliko treba? Da. Da kad ne bi prije on vidio one zlatne jastuke. A šta će on sad sa bijelim krevetom kad je već u zlatu spavao? Naravno da nije baš sretan bio, već je samo o tim jastucima razmišljao. Pa nevoljko je on onu hranu, jedi nevoljko. Sve Usuda gledu, a Usudu sasma svejedno. Da li je zlato ili srebro, da li sija ili ne sija. I nekako im prošao dan. Kako prošao dan, tako ovaj opet zaspao. Kako zaspao, tako i spavao. I ko zna, djeco draga, koliko bi dugo spavao, da slučajno oko ponoći ne začuje opet one iste strašne ženske glasove. O, Usude! O, Usude! Danas na zemlji 5000 djece rođeno je. Kakva sudbina da im bude? A Usud stao na noge, pa ovako rekao: neka im bude umjerena kao i nama. Neka im bude umjerena kao i nama. I sjedne Usud, a one bile suđenice svoj ples oko one djece isplesale i sudbinu im podijelile. A čuo to naš brat, pa pomislio da je spavao i zaspao. Kako zaspao? Nije prošlo dugo dok biste vi pljesnuli 3 put. Pa onda još jednom. Probudio se naš brat. Nešto ga je bockalo, nešto ga je škakljalo, nešto ga je smetalo i nigdje niti onog drvenog kreveta, kamoli bijelih plahti, ničega. Već mu je u ruci ona ista motika. Znoj s čela kaplje. Nigdje onih dvora, ma nigdje ničega, obična slamarica na podu, stjenice i buhe. I opet jedino što ima svoju motiku i znoj. I kad to vidio, kleko na tle i gorko zaplakao. Kleknuo na tle. Plači gorko. Pa stao majku svoju dozivati. Jo, mama. Al nema majke uvijek da ti pomogne. Šta da se radi, ljudi moji? I tako on nekako s riječju majka, nekako i zaspao, nekako se sam utješio. I tko zna koliko bi dugo spavao, da posljednji put, večeras, one iste vile suđenice, svoj ples ne zaigraše i još jednom povikaše: o, Usude! O, Usude! O, Usude!
Danas na zemlji 5 miliona djece rođeno je, kakva sudbina da im bude. A usud odvrati. Neka im bude siromašna kao naša. Neka im bude siromašna kao naša Danas. I vile suđenice. Svoj ples zaplesaš. A naš momak prvi put nije zaspao. I prvi put sve mu bije jasno. I tek tad usud ustao na noge pa mu ovako rekao. Prijatelju moj, prijatelju moj, sad si vidio kako se sudbina ljudima dijeli. dijeli. Sad si vidio. Ali ništa ti ne brini. Recimo, evo tvoj brat se rodio kad je sudbina bila bogata. A ti nisi imao baš neke sreće pa si se rodio kad je sudbina bila siromašna. Ali ništa ti ne brini. Ima naš narod za ovakve kao što si ti lijeka. Slušaj ti sad mene dobro. Vidiš, u onom tvom selu živi lijepa Kata. Ona se rodila baš onog trena kad je sudbina bila bogata. Ti ćeš otići, lijepo fino ćeš Katu isprosit i ako ona pristane, tebi će cvasti samo sunce i cvijeće. I ništa ne brini. Ali, jedno ti moram reći. Ako ikad kažeš da sve to što je Katino, da je tvoje. Jesi me razumio? Kimnu ovaj glavom, pa vidio kako je usud vrlo razgovorljiv, pa ga upitao. A hoćeš li mi reći što je s onom rijekom, i s onim čobanom, i s onim čovjekom? A usud kao da je jedva dočekao, pa stao pripovijedati. Vidiš momče, onakvu goropadnicu nikad u životu svojem nisam vidio. Ta, kogod bi joj se približio, ta bi sve u svojim vodama podavila i nikad se ne bi smirila. U njoj neće biti života dok god svoje podivljale vode ne smiri. A onaj čoban, takvu škrticu ti ja u životu nisam sreo. Taj ti nikad ništa sa svojim prijateljem ne bi podijelio. O ne! Taj ti je uvijek samo svoju korist gledao, pa je svakom duplo naplatio. Nikad se nije s prijateljima zabavio. I stoka će mu crknut ako ne podijeli ono što ima sa svojim prijateljima, čista srca, bez ikakve računice. A onaj prvi čovjek, i se sjećate vi publiko draga onog prvog čovjeka? Takvu budalu nisam još vidio. Taj vam je svoje sinove tako razmazio da oni pomisliše da su kakvi prinčevi ili kraljevići, pa ništa po cijeli dan ne rade, već samo žderu. Vidiš momče, neće biti mira u toj kući dok god ovaj čovjek svoje sinove ne potjera radit. Jesi me razumio? Jesam. Kimnu ovaj glavom, rekao da je, a usud pozdravio se još ovako rekao. Ti sad, momče, idi i Bog dragi neka ti bude na pomoći. I tako i bilo. Pf, usud nestao. I eto ti našeg brata pokraj one rijeke, a ova umjesto da ga lijepo pozdravi, stala još na njega vikati. Šta je? Jesi li došao da i tebe udomi? Začudio se on, pa svejedno je sve lijepo ispripovjedio što je usud rekao, pa onda ova, kao da je ljudsko obličje imala, po čelu svojem se lupila pa rekla, ajme mene, ljudi dragi, kakva sam glupača bila i kakva oholica, svakog sam od sebe otjerala. I tog trena vode podivljale, ta rijeka smirila, kako smirila, tako eto ti ribe počeše skakati, vrbe ljubiti svoju gospodaricu. I nastade mir. Sad vi zajedno. I nastade mir. Zahvalila se rijeka i poslala ga onom čobanu, a onaj čoban umjesto da fino pozdravi našeg momka, isto stao vikat, hoćeš li mi dug moj vratit? Začudio se ovaj, no svejedno mu ispripovjedio sve što mu je usud rekao i tek tad onaj isti čoban sebe po čelu lupio i rekao, kakva sam ja škrtica bio, baš mi je žao, sve sam samo u sebe trpao. Hajde ljudi, ustanite na noge lagane, hajde ustanite.
Od sreće zaplješćite! Viknite jupi, jel budala si došao pameti! Budala došla pameti! I uzeo najveći nož, isjekao onaj sir i onaj pršut i sve prijateljima podijelio, a oni... Kako je išla ona prva pjesma? A oni od sreće zapjevali. La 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 la! Kakva je to pjesma bila, ajme, ptice i vrane se čak odmah utišale, možete slobodno sjest. I onda se čoban našem prijatelju zahvalio, stoka počela skakutati od sreće i nastao mir. I nastao mir. I tek tad naš stariji brat došao do onog prvog čovjeka, ovaj odmah za djecu pitao, a stariji brat mu sve ispripovjedio kako je svoju djecu razmazio i tek tad taj čovječuljak rekao: kakva sam budala bio, pa ja sam njih štedio, a svoje stare kosti skoro polomio, žena mi se u sluškinju pretvorila. I otvorio on vrata onih odaja, sinove pogledao pa im ovako rekao: sinovi dragi, otvorena vam vrata, otvoreni vam prozori. Njiva ima u našoj zemlji da ti pamet stane, idi pa radi, kopaj, muči se i znoji i imat ćeš kruha. I gle čuda, sinovi skočiše na noge. Suzili se ovako, presadoše biti debeli, uzeše motike u ruke i stadoše kopati. A za vrijeme odmora čitali bi knjige. I na toj zemlji nastade mir. I čovjek se zahvalio našem starijem bratu i tek tad ovaj kući pošao, ali prije kući svratio on do svojeg brata. A taj kad ga je vidio, ljudi moji, taj mu se ususret zatrčao, izgrlio ga, izljubio ko što dolikuje braći. A onda mu stariji brat sve ispripovjedio i žao mu bilo kako je ljubomoran bio i sad bi mu dušu svoju izvadio samo da više nikad ni ne pomisli, niti zavida ne bude. A mlađi, sjećate se koliko je sretan bio i koliko je samo pjevao, da nije on svojem bratu ništa pod milim Bogom zamjerio, već mu mlađi brat najboljeg konja poklonio. Ti si konj. Najboljeg konja mu poklonio i još 2 vreće zlata, pa ovako rekao: pa neće ni lijepa kata za običnu budalu. Iskoči ovaj na konja dobroga i pošao lijepu katu isprositi. Ajde. Do kuće lijepe kate došao. Tu je kuća lijepe kate. Konja zavezao. A onda na vrata lijepoj kati pokucao. Kuc, kuc, kuc. Lijepa kata vrata širom otvorila, pa kad ga ugledala, vrata i zatvorila. 7 dana i 7 noći ova je oko njezinih vrata trčao. Trči. 7 dana i 7 noći pjesme joj je pjevao. Pjevaj pjesmu. Poeziju pisao. Cvijeće donosio. Ali lijepa kata ni da bi. A onda, stop. 7. dana i 7. noći, tko zna zašto, tko zna zašto, lijepa kata ručicu pružila
i napokon pristala. I eto, dragi ljudi, neki kažu da su se njih dvoje zaručili. Neki kažu da su se njih dvoje i vjenčali. Neki kažu da su i djecu rodili. Prije toga da su se poljubili. Da su se poljubili. I da su sretno, samo sekundu. I da su sretno i dugo živjeli, ali uvijek žene moraju svojim poslom otići trčati za djecu. I stvarno bi ova bajka završila kao i sve bajke na ovom svijetu. Dajte molim vas gospođi pljesak jer mora čuvat djecu. A muškarci ko muškarci uzeli ono žito pa stali mljeti. Koga god je on u životu svojem sreo i kogod ga je pitao, pitajte ga, a čije ti je ovo? On bi uvijek spremno odgovarao, Katino. Katino. I svaki put kad bi rekao Katino, još bi im jedna palača izrasla, još bi jedno dijete rodili, tako su bogati bili. I nikad se taj nije zeznuo. No tog dana uzeo on ono zlatno žito, pa ga stao gnječit, mljet. Uzeo žito, stao ga mljet. Ne baš rukama vrtio onaj kamen, tako. I toliko se zaradio, kao nekada prije da mu je znoj curio, pa nije ni primijetio kako mu je sa strane došao neki starac. Duge sjede brade do poda, pa kad ugledao starac ono žito, upitao: a sinko, čije ti je ovo? Sinko, čije ti je ovo? I naš stariji brat, po prvi put u životu, kao da mu je sam vrag šapnuo na uho, stao vikat na starca: a šta čije mi je? Pa moje! Pa šta čije mi je? Moje. Moje, moj. Vrijeme kao da se zaustavilo. Oblaci crni spustiše se sa neba dolje. Vjetar stao puhati. Pušite. Svo ono žito u nebo podigao. I tek tad stariji brat shvatio što je rekao. Lupio se po čelu pa povikao: čekaj malo! Nije moje! Katino je! Tog trena vrijeme se po drugi put zaustavilo. I starac po imenu Usud okrenuo se našem momku i tek tad ga je ovaj prepoznao. A onda mu Usud rekao: momče dragi, ovakvu budalu kao što si ti stvarno još nisam nikada vidio. Ovako vidio nisam. Ali imaš sreće, drugi put, no treći put više ti ne mogu sreću garantirati. Na te riječi starac pogleda u nebo pa reče: halajće kiša! Halajće kiša. I pff, starac nestade. A one vile suđenice svoj ples oko ove zemlje još jednom zaplesaše i sudbinu svima nama podijeliše. Kome milo, kome krivo, kako kome od nas suđeno je. A ono što ćemo mi sa svojom sudbinom, na nama je. Jedan veliki pljesak za našeg najstarijeg brata. Dođite, gospodine.
Nije lako biti budala 45 minuta, dajte mu veliki pljesak. Njegova grbava, ružna, debela krezuba Sreća. Naklon. Sreća njegova brata. Možete slobodno tamo uputiti pljesak. Lijepa Kata koja eto bavi se djecom. Glavom i bradom usud. Veliki pljesak za konja. Naše vile suđenice. Ujedno i prekrasna publika. Mlađi brat. I majka koja je ta dva prekrasna sina rodila. I vaša pripovjedačica.